Evo jedan emocionalni trenutak nakon više od četiri godine ovdje na kanalu. Želim iskoristiti trenutak da vam pokažem nešto što ja upravo gledam e, prvi puta. Ovo je za mene velika stvar. Ovo je za mene kao nekad davno kad sam prvi put u životu vidio svoj vlastiti roman u izlogu velike knjižare. U, pored Jov Nezbo. Znači stoji Jov Nezbo i ja. Ja šokiran. Tako i ovo. Ovo sad što vidim za mene je jedan veliki trenutak i želim ga podijeliti sa vama zato jer bez vas ovog trenutka ne bi bilo preko četiri godine rovarimo ovdje jedno ludo putovanje, nikad se nikom nismo htjeli prilagoditi, tako da nas je i otpratilo ove 4 godine 17.000 tisuća ljudi, to kaže YouTube analitika, 17.000 tisuća ljudi je kliknulo unsubscribe, a mi nismo prestali rasti jednog jedinog dana, ostali smo vjerni sebi, kome pravo, kome krivo, nismo se htjeli mijenjati nikada, i evo sada smo tu gdje jesmo, Cardano Summit, 2024, svi znate što je Cardano, sve vam je jasno, ne moram vam ja ništa govoriti, jedan od najvećih projekata, na svijetu koji postoje, evo ga, ovdje, milijarde dolara su u pitanju, svi znate za Charles Huskinsona, svi znate za Cardano, svi znate da oni imaju veliku, jednu od najvećih svjetskih konferencija, Cardano Summit 2024 i nije loše nakon četiri godina da smo dogurali do toga da jedan Cardano Summit među svojim medija partnerima uz CNBC i sve ove ostale da je naveo jednu malu priču sa prostora XU, mogu vam slobodno reći, nije loše za jednoga, za jednoga konobara, je tako? Gledam ovo, gledam ovo, srce mi je na mjestu. I želim vam reći sada kad gledam ovo, kad gledam ovo, kad gledam kripto teme na stranicama, službenim stranicama Kardana, kad gledam da su nas naveli kao jedne od partnera nakon četiri godine, znam gdje sam bio, znam gdje sam sada i želim vam samo reći jednu stvar off topic na najjače što god da radite u životu dužni ste ono me u odrazu ogledalo, dužni ste sami sebi da nikad ne odustanete od onoga što volite, nikad nemojte odustati, živite svoje snove, živite za svoje snove, imate samo jedan život koji nema reprizu nema sutra ćemo ponovo, nema idemo ispočetka ovo nije generalna pro za onaj pravi nastup. Ovo je taj pravi nastup. Živite svoje snove i nikad ne odustajte. Hvala vam najljepša na ove predivne četiri godine. Nećemo odustati. Idemo dalje još jače.